U nastavku o kraljevima, Kajzer Schmidt napisao je izvještaj u UN-u. Nijedne riječi o kralju Čoviću, nekoliko teških na račun kneza Dodika i iznenađenje. Toliko teških riječi na račun poglavara Rejsa Kavazovića. Portal istraga.ba objavio je izvještaj Kristijana Schmidta upućenom Vijeću sigurnosti UN-a u kojem je kritikovao izjavu Rejsa Kavazovića o odbrani Bosne i Hercegovine. Retorika koja izaziva podjele i ponekad agresivna retorika nekih vjerskih vođa povećala je napetost. Na primjer, 1. marta 2023. godine mitropolit Hrizostom nazvao je Bošnjake muslimanima, a kasnije muslimane muhamedancima. Još jedan primjer takve retorike je izjava Rejsul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Huseina Efendije Kavazovića, u kojoj je rekao: "Na sve moguće načine moramo pokazati da smo spremni braniti institucije države Bosne i Hercegovine. Kada one padnu, kao što su pale 1992. godine, mi moramo biti spremni ovu zemlju zaštititi i oružjem. Iako mogu tako reći, niko ne treba imati dileme, trebamo li to učiniti ili ne." Na Schmidtov izvještaj reagovao je i Rejs Kavazović. "Uvijek ću braniti svoju domovinu, a to je i sveta dužnost svakog muslimana. Neka Schmidt piše svoje izvještaje, to mu je posao." Kristijan Schmidt dotakao se i secesionističke retorike Milorada Dodika te pozvao Vijeće sigurnosti da prijetnje shvati ozbiljno. Vlasti RS-a kategorički odbacuju autoritet Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, OHR-a, i konfrontiraju se prema zapadnim partnerima. Vladajuće stranke potpisale su zajedničku izjavu sa konkretnim koracima prema odcjepljenju. "Ovo je opasan razvoj događaja. Bosna i Hercegovina riskira da postane zemlja podijeljena između autoritarnosti u jednom entitetu i demokratije u drugom entitetu. Milorad Dodik i dalje dovodi u pitanje temeljne odredbe okvirnog sporazuma za mir i vodi secesionističku politiku. Potičem Vijeće sigurnosti da ove prijetnje shvati ozbiljno. Retorika gospodina Dodika dovodi u pitanje teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, predstavljajući prijetnju miru i stabilnosti u zemlji i potencijalno široj regiji. Gospodin Dodik također je pokazao razumijevanje za ulogu Rusije u ratu u Ukrajini." Podsjećamo, sjednica Vijeća sigurnosti UN-a na kojoj će biti razmatrana situacija u Bosni i Hercegovini zakazana je za 10. maj.